Dobar vam večer, poštovani gledatelji, u emisiji Pressing Slavonsko-brodske televizije. Danas je tužna obljetnica stradavanja hrvatskih branitelja 105. Bjelovarske brigade u Slavonskom Brodu 1992. godine. I danas smo se njihove žrtve sjetili, i to predstavnici grada i županije Bjelovarske te Brodsko-posavske grada Slavonskog Broda. S nama o ovoj temi i odnosno događanjima u Bjelovaru za vrijeme rata govorimo s našim gostima. S nama su tako Igor Crnomarić, predsjednik odbora za hrvatske branitelje i članove njihovih obitelji grada Bjelovara. Dobar vam večer. Dobar večer. I Mladen Marinković, predsjednik odbora za branitelje županijske skupštine Bjelovarsko-bilogorske županije. Dobar vam večer. Dobar večer svim gledateljima i slušateljima. Danas tužna obljetnica, 30. obljetnica stradavanja bjelovarskih branitelja koji su došli zapravo ovdje braniti Hrvatsku u Slavonskom Brodu od agresora sa južne strane rijeke Save. Svake godine se Bjelovarčani sjete svojih sugrađana koji su položili svoje živote na oltaru domovine. Da. Ove godine obilježavamo 30 godina tužnog događaja smrti najvećih heroja Domovinskog rata koji su dali svoje živote za slobodu naše domovine. Nisu svi na današnji dan poginuli, no međutim su morali objediniti nekako. Ali svi su za isti cilj u istom nekakvom vremenskom periodu dali ono najviše što su mogli dati od sebe. 18 heroja, ne samo Bjelovara, nego 105. Bjelovarske brigade. Tu je bilo i dečki iz Čazme ili nekakvih drugih mjesta u okolici Bjelovara. A šta reći o njima? Reći samo hvala im. Sjećati ih se moramo, ne zato što trebamo, nego zato što želimo. Ne smijemo zaboraviti to, moramo to prenositi na nekakve naše nove generacije, naše mlade koji dolaze, koji su se rodili ili koji će se tek roditi. Svi znamo da je Slavonski Brod grad koji je pretrpio puno u Domovinskom ratu. Grad Bjelovar je imao jedan dan rata, pravoga, no međutim, Bjelovarčani su također pravi borci bili i heroji Domovinskog rata i oni su, ne pitajući gdje je trebalo, išli su. Ali kad spominjem Slavonski Brod, uvijek želim krenuti od jedne osnovne za mene teme, a to je grad koji je, nažalost, vodeći po jednoj lošoj statistici, a to je da je 28 djece poginulo igrajući se u parkovima grada Slavonskog Broda, a samo u jednoj godini, 92. 27. i gdje je 65 djece postali invalidi. Što sam već i govorio i prije. Nadam se da ta djeca, da se država o toj djeci brine adekvatno kako treba i da se njima pruža adekvatna pomoć koja im je potrebna. 105. brigada i Bjelovarčani u Domovinskom ratu, nije to samo Bosanska Posavina, Slavonija, to je Pakrac, to je Dalmacija, tu je mnogo krajeva Hrvatske koji su pokriveni, ne samo od Bjelovarčana, nego i Brođana, koji su isto tako jako puno dali u Domovinskom ratu od, ne znam, primjera 108. brigade, 139. brigade, specijalne policije, da ne nabram, 3. gardijske brigade, jedne bojne i tako dalje. Znači, Brod je dao maksimalno isto jako puno branitelja, to su isto naši heroji, naši prijatelji, naši suborci. Nekako smo se mi svi nadopunjavali kroz Domovinski rat, gdje je negdje nekome zatrebalo, mi smo jedni drugima uskakali, pomagali, a niko nije razmišljao da li sam u Slavonskom Brodu, da li sam u Bjelovar, da li sam u Dubrovniku. Jednostavno smo na neki način shvatili u tim trenucima da je Hrvatska naš dom. Jedna napadnuta kuća je bila kuća svih nas. Mi smo svi zajedno na jednu napadnu kuću stali, jedan uz drugoga, povezali se, čuvali leđa jednim drugima i jednostavno to su bilo nekakva vremena gdje nije bilo apsolutno nikakvih podjela. I to je danas što, evo, kad bi Mladen i ja
razgovarali, kad nekako se danas sjećamo tih dana, te povezanosti nekako više nema. Svi smo se nekako se razilazimo nekim stvarima i trebamo se razilati. Ne trebaju biti svi istog mišljenja, ali jednostavno nekako danas kad gledamo kroz ovo što nam se događa, nekakve priče i sa istočne strane od Srbije i to da smo mi, ne znam, protjerali ne znam koliko tisuća Srba u Oluji, pa jednostavno ono, ti dođe, zapitaš se pa šta smo mi to oslobađali. Nismo mi oslobađali, nismo mi napali nikoga, nego smo jednostavno oslobađali svoj dom. Niko nikoga nije tjerao, svi su imali priliku ostati ili ne. Zbog toga ću sada reći da u Domovinskom ratu je bilo jako puno pripadnika manjina, ne samo srpskih, nego i drugih, ali i srpskih. Za neke bi mogao reći čak da su heroje Domovinskog rata. Znači, Hrvati apsolutno nisu neko ko je htio iskorijeniti srpski narod, nego jednostavno mi smo htjeli da imamo svoju domovinu, koju danas imamo, nikoga ne mrzeći, nama je nametnuto to, mi smo se branili i mi smo oslobodili. E, upravo iz tih razloga je bitne su ovakve obljetnice, da se povijesna istina ponavlja za, kao što je gospodin Crmarić rekao, za nove generacije da znaju što se događalo na ovim područjima, kako se branila Hrvatska. Evo, možda ovaj vaš komentar na to. Pa dobro, mogu se nadovezati na kolegu Igora. Naravno, evo, ja sam bio pripadnik od osnutka specijalne postrojbe Omege Bjelovar. Upravo to, bilo nas je svih manjina. To jest nas Hrvata i sve druge manjine koji su dragovoljno htjeli pristupiti nama. Naravno da smo ih prihvaćali jer smo ih shvatili da je njima stalo za njihov dom. Pa bez obzira koje su nacije, ali njihov dom je u Hrvatskoj. Poštivajući sve vjerske i ovakve običaje, obilježe ili bili šta god bilo, ali njihov dom je u Hrvatskoj. Znači njima je stalo braniti svoju državu, gdje su rođeni, gdje su im roditelji, možda bake i djedovi odrasli. Njima je stalo, niko nije nikoga pitao koje su nacionalne ili vjerske pripadnosti. I smo svi zajedno, evo, pogotovo kod nas u specijalno je bilo isto, srpske nacionalne manjine. Nikome ništa se nije dogodilo loše. Loše im se samo dogodilo od ovih nesretnika koji su povjerovali krivoj politici i koji su ih ne istjerali, nego su ih nagovorili, a u stvari su i oni njihove žrtve. Samo, nažalost, ti ljudi koji su napustili svoj dom, nažalost, dan danas još toga nisu svjesni. Vidimo razna orgijanja, se ponavljaju iz dana u dan. Ja više ne mogu vjerovati da ti ljudi ne razumiju da je to upereno u stvari protiv njih. Oni njih samo koriste, ajmo ono grubo, ratnički reći, kao topovsko meso. Za nekakve svoje više političke ciljeve, što nikom normalnom nije u interesu. Nije ni nama u interesu da se iselilo u Oluji, ja ne znam koliko tisuća, koliko desetaka tisuća tih ljudi. Oni su, nažalno, s njihovom krivom politikom maknuti od ovud i sad naša država na tim dijelovima zjapi prazna. A svim tim ljudima je otvorena mogućnost da ostanu ovdje. Nitko ih nije imao namjeru deirati. Mogli su živjeti normalno kao i svi drugi. Da, neke se ratovi informacijski vode evo i dan danas. Vratimo se zapravo 30 godina unazad. Što se događalo u kolovozu te godine? Koje su bitke zapravo vođene, kojima su pripadnici Bjelovarske 105. Izgubili svoje živote? Koliko je bilo zapravo pripadnika? Zašto su došli ovdje? Pa sad, ja nisam pripadnik 105. brigade. I nemam baš te točne podatke. Međutim, 105. brigada je jedna jako velika brigada. Mogu je usporediti sa 108. brodskom. To je jako puno dečkih dragovoljaca, branitelja, koji su, ne razmišljajući o nikakvim koristima, nego samo o tome kako braniti dom. 105. brigada je prošla, kao i neke druge, kao većina brigada, sva ratišta. 105. brigada je u jednom trenutku dobila informaciju na neku i zapovjed da je Slavonski Brod, Slavonski Brod je bio samo meta. Dokaz tome su poginula djeca u ogromnom broju, a
a ne govorimo dalje o civilima, bakama, djedovima i ljudi koji nemaju veze sa ratom, nije trebalo ništa drugo reći nego Slavonski Brod je u problemima, Slavonski Brod se ne može braniti u Slavonskom Brodu, Slavonski Brod se brani negdje iza. Međutim, i međunarodna prava govore da kad te neko napadne, možeš određeni broj kilometara ući čak i u njihovu teritoriju da bi zaštitio nevino dijete, nevinog djeda, bakicu i tako dalje. To je napravila 105. brigada. Ma ne samo 105. brigada. To je napravila i, ne znam, Varaždinci i Dubrovčani i Riječani. Brođani jako dobro znaju. Brođani su dali ekstremno puno branitelja. No međutim, Brođani znaju da su i drugi dali i da su drugi dolazili braniti njihov dom. Jer Slavonski Brod se nije branio na početku mosta. Slavonski Brod se morao braniti negdje puno dublje dolje. Kako je to završilo? Nije završilo dobro. Zašto nije završilo dobro? Zato svjedoci smo i današnjeg datuma. Gdje je 18 Bjelovarčana koji po svom osobnoj karti nisu stanovnici ovog kraja. Ali već sam prije rekao, u to doba biti hrvatski branitelj je značilo da ti adresa Hrvatska. Znači, nije bila Bjelovar, nije bila Dubrovnik, nije bila Pula, nije bila Slavonski Brod, nije bila Vukovar. Osobna karta svakog branitelja je bila Hrvatska. Uopće te nije zanimalo gdje će ti zapovjednik reći dečki, imamo problem, idemo tamo. Niko nije pitao zašto tamo, kako tamo. Idemo pomoć Slavonskom Brodu. Išli smo tu. 105. brigada je išla. Uz sve druge brigade. Nažalost, 105. brigada je tu ostavila svojih 18 momaka, heroja Domovinskog rata. I danas smo ih se prisjetili. Mi danas u neku ruku i slavimo. Ali međutim, danas su tu bili roditelji i obitelji poginulih. Danas je njima ipak malo teže nego nama. To su nama prijatelji, umirali su nam na rukama, ali ako jedna majka mora zakopati svoje dijete, staviti ga u grob, onda šta je teže od toga? Ništa. E zato i danas i Mladen je to rekao u svom govoru tamo na spomeniku i ja se želim ponoviti. Ne samo zbog tih ljudi koji su naših heroja koji su poginuli, nego zbog njihove djece, njihove obitelji, njihovih roditelja. Moramo se boriti da se to ne zaboravi, da to ne bude samo nekako formalno. Mi smo došli danas, zapalili svijeću, položili vijenac, obratili se ljudima i mi sad smo to nekako odradili. Ne, to nije smisao toga. Smisao je toga da nas školski sustav prihvati više nego što nas je prihvatio, da se o tome priča, da se o tome govori, da djeca, da im se nameće nešto ono kako je nekad bilo u bivšem sistemu, ti sada ideš tu moraš ići. Nego jednostavno učiti ih da vole svoju domovinu, jer domovina je jako skupo plaćena. Puno krvi je proliveno za domovinu. I upravo zbog toga se mi nekad zgražamo kako se olako danas domovina shvaća. Na način ono, to su sve lopovi vamo tamo, šta ovi branitelji, ovo šta ovi branitelji. Postoje lopovi? Postoje. Zakon tuži ih, stavlja ih u zatvor, ne znam, nije bitno. U svakom nekakvom sferi društva postoje kukolje kojeg se treba rješavati, ali ono kad ja kažem da trebalo bi nekako tu djecu usmjeravati u tom nekakvom smjeru, da se ne zaboravi, da nekako vodimo brigu o toj našoj povijesti koja je jako teška i nakon stoljetnog sna ostvarili smo svoj cilj, a nekada mi evo imamo nekad dojam da se preolako to shvaća. Kad govorimo o Bjelovaru u Domovinskom ratu, bjelovarske postrojbe su djelovali su brojnim akcijama na bjelovarskom području, ali i šire u Slavoniji. Njegovje je trebalo zapravo, kao što smo čuli, braniti Hrvatsku. Bjelovarci su i
stanovnici tog područja zapravo su bili tamo. No kad govorimo o stvarnim, odnosno o ratnim događanjima, jedan dan se zapravo u povijesti Bjelovara posebno ističe, to je 29. rujna 1991. godine, odnosno bitka za Vojarnu. Evo, hvala Bogu, mislim, ne na tom događaju, nego hvala Bogu što su gradske institucije to prihvatile kao dan grada. Nažalost, tu smo u Bjelovaru na sreću imali samo jedan dan rata, ali nažalost velike žrtve, gdje nam je na Barutani u skladištu od JNA poginulo 11 naših kolega. Nama je ipak bilo lakše. U kom kontekstu? U tom kontekstu. Nismo trpjeli svakodnevna granatiranja, bombardiranja. Taj dan je bilo to što je bilo. Bilo je nekakvih čarki, ali bez žrtava. Znači, taj dan smo imali 3 civilne žrtve, znači govorimo o gradu Bjelovaru. Kod crkve u Bjelovaru bilo je 11 branitelja poginulo na Barutani. Ostalo je bilo srećom samo nekoliko ranjavanja. Nama je kudikamo lakše nego, evo, sad smo tu gosti u Slavonskom Brodu, nego vama. Vi ste godinama trpjeli razno razne vrste razaranja i žrtve, nevine žrtve. Ne govorim o ratnim zbivanjama, nego govorim o nevinim žrtvama. Ničim izazvani su ovi nesretnici pucali na te ljude i ubijali ih i ranjavali. Mi smo taj jedan dan uspjeli to riješiti na dobrobit cijele države. Zašto? Zarobili smo veliku količinu oružja koja je razaslata, znaju tko je trebao znati di su poslana u ispomoć, i naše postrojbe koje su u to vrijeme postojale, znači radi se o, govorimo prvo o svojoj specijalnoj postrojbi, o nama, tu je bila 105. brigada već formirana, 16. topnička brigada. Znači, mogli smo se raspodijeliti po svim područjima Republike Hrvatske gdje su bila krizna ratišta i situacije su bile jako grde, jer moramo biti svjesni da 1991. u sve dragovoljce koji su nam se nudili, govorimo o Republici Hrvatskoj, nismo ih imali čime naoružati. Ali tu je došao niz, to je serija pada raznih vojarna po Republici Hrvatskoj. Znači, mogli smo se oformit, mogli smo se preustrojit, a nove, mlade snage ili nebitno o godinama, nego svježe snage, smo mogli obučiti za daljnji dio ratovanja koji nam je, nažalost, slijedio još do 95. Šta sa manjim i sa većim obujmom, ali hvala Bogu sa uspješnim završetkom. Evo, taj dan u Bjelovaru mogao je završiti i puno gore kada znamo koji je bio plan tadašnjeg zapovjednika vojarne. Na sreću to se nije dogodilo. Ipak žrtve su velike, no s obzirom da bi bilo, da je plan ispunjen, Bjelovara možda ne bi danas bilo. Žrtve jesu velike, ali hvala onima našim poginulima, ne da govorim floskulu, samo hvala zato što su poginuli, ne zato, nego oni su podnijeli veliku žrtvu. Znači, od sile onih skladišta samo je jedno eksplodiralo koje je napravilo nemjerljivu štetu gradu Bjelovaru. A ne mogu prognozirati, ali vjerujem da bi cijeli grad bio skoro sravnjan sa zemljom, da je onaj zločinac, ne mogu ga drugčije nazvat, onaj Tepić, kako se već preziva, da onaj zločinac uspio aktivirati sva skladišta. Nije ih aktivirao zbog žrtve ovih dječaka koji su uspjeli prekinuti sve te njihove veze za aktiviranje eksploziva. Znači, samo jedno skladište. Od tog jednog skladišta je bila nemjerljiva materijalna šteta. Hvala Bogu, ljudska je veća spriječena i više nego dovoljno je ovo što je ovih 11 ljudi položilo živote. Ali ne možemo uopće prognozirati. Bojim se da bi bilo na tisuće žrtava da su sva skladišta taj dan uspjela eksplodirati. I hvala dragom Bogu, ti dečki su uspjeli to spriječiti. Ne samo da se spominjemo njihove žrtve, nego se moramo spominjati koliko žrtava su oni spriječili da se dogodi sa svojom žrtvom, ne, sa svojim životom. Da, taj dan zapravo i danas se obilježava, odnosno svake godine se obilježava kao dan grada. Na Barutani poseban uvijek program, svečano, dostojanstveno, zapravo kako i zaslužuje dan tog značaja. Naravno, to sam rekao u uvodu. Hvala gradskim vlastima koje god su bile u to vrijeme, da vam budem iskren, u taj politički dio se ni previše ne želim miješati.
Sjećam se i uspjeli smo se izboriti da to bude i dan grada, i dan hrvatskih bjelovarskih branitelja, i da se svečana sjednica gradskog poglavarstva ili vijeća, kako se to kaže, održava u onom trenutku, počinje sjednica u onom trenutku kad je došlo do eksplozije te barutane, koja je jako, jako simbolična za Bjelovarčane. Mi nastavimo, što je Igor rekao, ne možemo utjecati toliko na školstvo, ali ovom usmenom predajom mi upoznajemo prije svega svoju djecu. Iskreno se nadam da oni upoznaju svoje prijatelje, tako da šira javnost bude upoznata šta se to dogodilo još prije njihovog rođenja. Jer nismo mi badava svoju žrtvu dali. Evo, hvala dragom Bogu, mi smo nekoliko puta ranjavani, živi smo, ali zato smo živi svjedoci stradavanja onih naših dječaka koji su utkali ono najviše što su mogli, znači svoje živote u ovu državu. To ne smijemo dozvoliti da se ikad zaboravi. Znači, jedini put nam je na svoju djecu prenositi, pokušavati preko školstva da i oni malo to upute, ali ja mislim da je ipak, bez obzira na školski sustav, najbolja ova usmena predaja, vodimo svoju djecu upoznajemo s tim, oni naravno šire te vijesti i upoznaju svoje prijatelje, kako je u stvari stvorena ova država u kojoj oni žive, i dao Bog da se nikad više ne ratovalo, da svi živimo u miru, i naša djeca, i unuci, i praunuci, i šta će već biti u buduće, ne? To je nekako postao i cilj brojnih braniteljskih udruga koje su organizirane i u HVIDRA, koje ste vi županijski predsjednik. Uz to sjećanje na te dane i edukaciju novih generacija, zapravo da pruži podršku samim braniteljima koji trebaju i zdravstvenu i psihološku i svaku drugu vrstu podrške u poratnom razdoblju. Da, htjeli ne htjeli priznati, mi su svakom godinom sve stariji. Bez obzira na učešće u Domovinskom ratu, naravno, to je dio koji jako utjecao na naše psihičko i zdravstveno stanje. Svako ponajbolje zna za sebe, ponaosobne, ali i godine rade svoje. Znači, mi legalno izumiremo, mislim legalno umiremo temeljem svojih godina, razni boleština koje su, nažalost, pospješene učešćem u Domovinskom ratu. Znači, trebamo još više si davati truda, pomoć našim kolegama koji su u nekakvim, ajmo reći, ne podcjenjujuć nikoga, jer ja sam rođen na selu iz ruralne sredine. Oni su manje izvješćeni nego mi koji sad živimo u gradu. Njih upoznavati sa njihovim pravima, njihovoj djeci pomoć da iznesu svoje roditelje do kraja svog života kada on bio, dozvoliti im, to jest pomoći im da adekvatno dožive svoju prirodnu smrt, ne daj Bože suicida, o tom neću ni pričat. Znači, razumjeli smo se da adekvatno dožive svoju prirodnu smrt. Ti ljudi ne traže materijalnu, nego samo najviše moralnu satisfakciju. A materijalno, naravno, dolazi sve jedno s drugim, jer to zakonom regulirano. Samo poštivamo zakonske odredbe i svako će se pronaći u nekom segmentu. Da sačuvaju svoje dostojanstvo koje su itekako zaslužili. I županija i grad zapravo je partner, odnosno podrška braniteljskim udrugama i HVIDRA-ma. Tako je i u gradu, tako i u županiji. No, apsolutno. Znači, mi stvarno imamo nekakvih saznanja, možda iz Hrvatske, da nije baš to svuda tako. Međutim, mi stvarno, evo, u Bjelovaru imamo sreću da i grad Bjelovar i županija, znači naš gradonačelnik i naš župan sa svojim timovima, apsolutno imaju nemjerivo, ono, bez ikakvog razmišljanja, podršku prema braniteljima. I znam da i župan i gradonačelnik funkcioniraju na način da šta god se tiče branitelja, poslušaju pravobranitelje i apsolutno, ako je u okviru zakona, nikada neće imati ništa protiv i da će nam uvijek biti čuvati leđe. To je ono što je bio naš cilj. Zašto smo on i ja, on je županijski vijećnik, ja sam gradski vijećnik, ušli u cijelu tu priču. Upravo da bi prenijeli na tu današnju politiku. Političari danas, puno političara nema osjećaj više nikakav prema Domovinskom ratu. To je istina. Znači, ima nekih mlađih generacija, pa čak i neki stari, pa ih ne zanima. I mi nekako kroz svoj rad prenosimo to i nas dva imamo stvarno tu nekako olakšanje i čast, ono da možemo raditi sa ljudima koji razumiju problem branitelja, koji prihvaćaju da su branitelji podnijeli veliku žrtvu. Temelj države.
Tako je, temelj države, a znači naš župan, naš gradonačelnik su bili djeca kad smo mi ratovali i oni se sjećaju toga iz djetinjstva i oni nas apsolutno podržavaju u našem radu i tu imamo taj privilegij nas dva da nam olakša se rad. Znači, stvarno nemamo nikakvih zapreka doći županu, gradonačelniku reći da imamo nekakav ovakav ili onakav problem. Za to bi evo i ovom prilikom ću reći hvala im. Ne u smislu nekakve političke podrške, nego hvala vam što jednostavno priznajete i prepoznajete probleme i rad branitelja i nek tako ostane. Dok takvi ljudi, mladi, prate ono što se događalo 90-ih, bit će sve u redu. Jer danas je, šta nam je ostalo? Ostalo nam je, Mladen je u jednom dijelu spominjao taj dio priče, jednostavno, ako nećemo prenijeti na mlade generacije, nas za 15-20 godina više ni ne bude. Koji će branitelj još biti živ? I ako ne prenesemo to preko puta ne samo naše djece i mladih, nego i političara, mladih koji će sadržati te nekakve ne priče, nego istine koje će prenositi u svom nekakvom programu i radu, ovo što mi trenutno u našoj sredini imamo, to je za pohvalu. No, međutim, isto tako, u trenutku kad ne bude, mi ćemo ih i kuditi. Kudit ćemo, sad nemamo razloga, barem ja nemam, mislim da ni mlade nema razloga kuditi. Hvala im na tome, nek tako ostane. I neka oni prenose opet dalje tu dobru pozitivnu priču. Priču o hrvatskim braniteljima, o djeci. Mi smo onda bili djeca. Većina nas onda bilo djeca. Djeca koja je odrasla preko noći. Djeca koja je u jednom danu postala veliki prijatelj s ljudima koji su 20 godina, 30 godina stariji od tebe, a živite istu priču. Znači, bojiš se, hoće te metak granata pogoditi, kraj tebe je neki starček, za tebe starček, to su za nas mladi ljudi, 35-40 godina, a mi 18, 19, 20. I onda u cijeloj toj priči shvatiš da nema nikakvih srazmjera u godinama. Kad dođeš u problem i kad ti neko želi nauditi tvoje obitelji i kad neko želi ući nepozvan u tvoj dom, u tvoj dvor i želi ti napraviti zlo, onda imaš prvog susjeda, ko sad ja Mladena, onda će Mladen vidjeti da kod mene neko dolazi i želi mi nauditi, onda će Mladen reći, e pa nećeš, onda ćemo jedan zajedno braniti moj dom ili nas dva njegov dom. Pa to je onako, recimo, to. U nekakvom užem krugu kako izgleda Domovinski rat. Domovinski rat je priča koju niko nije želio. Ja bih ovako sad spomenuo, u JNA nekada mi smo bili, mi koji smo baš u toj nekim generacijama, najbolji vojnici su bili oni tamo iz istoka. Mi smo bili najgori. Mi smo stalno bili nekim loši. Kad je počeo rat, onda je ispalo da smo mi ratnici, a oni to nisu. I to je bitno. A zašto smo mi bili ratnici? Nismo bili ratnici zato što smo mi Bogom dani ratnici. Mi smo ratnici zato što je netko napao moju baku, moje dijete, mog susjeda, mog prijatelja, moj dom, susjedov dom. A Hrvati su tu, e tu smo Bogom dani. Jer se dom brani prvenstveno srcem, pa onda tako sa svim ostalim. Evo, slobodno. Evo, mogu još sad nešto reći, Igor me asocirao na nešto. Znači, ja sam se 90. prijavio hrvatsku policiju, prije toga sam radio, nebitno sad gdje sam radio, u tvornici autodijelova, ajde reći to sad, nije reklama. I osjetio sam potrebu, vidio sam na neki način, neću reći da sam pametan, ali uz svoje sve prijatelje, nogomet sam aktivno igrao, sportom se bavio i tako. Lagano sam prepoznao da smo ugroženi. Ne oni, nego smo mi. Ne mogu oni biti ugroženi jer mi njih nismo tamo napadali. Nego oni atakiraju, što kaže Igor, na moje dvore, na moje dvorište. I kad se osnovala specijalna u Bjelovare, naravno da sam se odmah prijavio, do tad sam radio u Čazmi u policiji, i meni kum iz sela kaže, pa kume, zašto baš ti prvi? Ono, ne. A rekao, gle, kume, neko mora. Ali dobro, šta ćeš tamo u Pakracu? Kroz određeno vrijeme kad su oni počeli upotrebljavati već artiljerijsko oružje, haubice, ovo, ono, ja kod kuma, rekao, a inače imao
trgovinu u selu, jel? Selo znači okupljalište. Preko je sad naveće kad spavaš, Pakrac je nama dalek 80 km. I čuješ ti grmljavinu? Kaže, čujem. I vidiš, ta grmljavina je daleko. Ali ako mi sad odavde nećemo reagirati, otići u Pakrac, tamo sam ja ostao i bez noge, ne? Ali kasnije, hvala Bogu, grmiće kod nas. Mi kroz određeno vrijeme, ja se vraćam od nekog terena i ne sjećam se, jer smo bili stalno mala mobilna jedinica koja je svugdje bila iz dana u dan, gdje god su nas slali, dnevno su mijenjali tri grada, tri lokacije i da ne pričam dalje sve. Ljudi znaju koji trebaju znati, ne? Vratim se, ja vidim ja svoga kuma tamo na nekakvoj barikadi našoj, ali već našoj, ne više onoj srpskoj. Pa kume, šta je bilo? Veli, ja dvije noći ne spavam, čujem grmi. Pa dobro si ti, veli, meni rekao. Pa imam ženu, imam dvoje male djece, imam roditelje. Pa idem se ja prijaviti, pa idem ja u Pakrac. Pa ako ništa drugo, bar ću spriječiti da mi zapale dom i da mi, ne daj Bože, ubiju ženu i djecu. Pa ako već ja moram podnijeti žrtvu, ali će bar neko iza mene ostati. Evo, hvala Bogu, ta je osoba živje, dan danas, već i on ima unučad, ali je shvatio moju poruku. Neću reći da sam ja vizionar, nek sam radio u okruženju ljudi koji su i mene, mladića u to vrijeme, upoznali sa situacijom koja se razvija. Naravno, ja sam je kasnije prepoznao u svim tim predavanjima što smo slušali i onom što smo vidjeli. Vidjeli smo, pa ne želim ja nikome zlo. Ja samo branim sebe i svoju državu. Ne idem ja k njima. Nemojte me tamo slati. Mene njegov dom ne zanima. Ali želim njega spriječiti. Ako mene ne zanima moj dom, ako mene ne zanima njegov dom, ali želim njega spriječiti da on dođe u moj dom razvoriti. Pa kako god bio, ali je moj. Eto, to je bilo ona poanta zbog čega su mi svim srcem išli, koje god išao, kud je išao. Nismo birali gdje ćemo ići, nego smo išli pomagati našim poštovanim i dragim prijateljima gdje god je trebalo. Jer šta ja dalje moram ići pomoć? Moja je obitelj sve sigurnija. Šta je bilo najdalje? Granice Republike Hrvatske, koje su, hvala Bogu, sad priznate, njih poštivam i ne bi volio da ih ikad iko dirne. Evo nas sad ovakvih, Igor i ja puno sirađujemo, nećemo o političkoj pripadnosti, a inače smo u različitim strankama, što uopće nije bitno. Mi smo prije svega branitelji, dragovoljci, hrvatski ratni vojni invalidi i poštivamo sve branitelje, ali bit ćemo spremni, ne daj Bože, sutra. Opet ću ići braniti svoj dom. Ali ne u Bjelovaru. Doću opet ako treba. Nisam bio ja osobno u Slavonskom Brodu, ali ako će treba, doću rado tu. Opet braniti svoj dom. Ne do Bog nikome. Ali mi smo još uvijek spremni. Evo, s ovim riječima ćemo završiti današnju emisiju. Hvala vam puno na gostovanju i svima što ste podijelili sa mnom i sa našim gledateljima. Nadam se da se do rata neće doći na ovim prostorima, jer već govorimo, ne ponovilo se, da tako i ostane. Hvala vam još jednom što ste nam došli. Hvala, hvala vama i niko normalno ne želi rat. Da. Hvala i našim gledateljima koji su bili i ovoga tjedna uz još jedan presing. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja.